放了来睇，最好无咱阿三妹妹。阿婆，你个三姐搞阿婆啥回事？把所有的钱给莫叔叔爷，都看是哪一个样子？你认不认？认不认你嘛？索福克、莎士比亚、科瓦奇奇、布雷德里，toliko sam uzbuđena, ja vidim。Ma kako se je drznu?
i prekrši naloga dara svog. Jer nalogo komu zboriš ne proglasi Zeus, ni pravda ukućana svijeta podzemlje. Ne živi Božja riječ od dana današnje, ni nije te kod jučer. Riječ će mi biti. Već onda, kada prvu izdah zapovjed, prekršila je ona javni nalog moj. A sad, i dalje tjera svoju strast. Nikad. Pa ni sad nijedna tvoja riječica nije našla put do srca moga, ali i moja srcu tvoju. Zar ikada bih mogla veću slavu steći od ove što sakrani brata bude. I mrtvog dušmanina mrzim srcem svim. A ja za ljubav sam na taj dođu svim. Pa kad je tako, u grobnicu za zidana ćeš bit. A ondje čekaj svoju smrt. Molim. U grob. Čujte, ja i nego. Pozdrav svoje potkuće, to svakako. A ja, ja imam nešto. Ja žurim. Ma šta to bi? Pa kamo ode? Čekaj, vrati se! Što je bilo Kreonte, pobježe ti ona. Neće Antigona. Julija, moja ljubav još te čeka, Julija, Julija, kao nekad.
Vi su mali. Najdraže moje, pomozite, ne osjećam se dobro.
Pa što ti je sada najdraža? Nisi se valjda uplašila ovog blesavog rata? Draga, kakvih ti briga imaš? Ko sad ti je ono wow? Ten nikada vrijeđi i ljepši. Savršena si, draga, opusti se. Ma slušaj, bila sam ja savršeno sretno dojeno, jer sad dok mora od propolica od muža nije nadjela da čitam knjige. Spaljivač koji čita knjige. Nekako nisam se više uopće mogla uspiti, stalno sam joj izvišala, postala sam nedadovoljna, nesretna. Gluposti, čovjek koji razmišlja. Nikome ne znači ništa ovom svijetu. Tvoje misli, te samo mogu zrujati. Zamisli svijet u kojem bi svaka misao nešto vrijedila. Suludo, zar ne? Poanta je osjećati se dobro i gledati dobro. Hvala, najdraže. Meni ipak nešto je udosaj. Jedan dio slagalice. Slušam vijesti, ja ne znam ništa što se događa. I znam da je rat, ne znam i to ni zašto nas napada, ništa, ne znam, još sam i umor. Postigla si sve što si trebala postići. Savršena si kao ovaj svijet bezbrižnosti i opuštanja. Znam ja to, ali... Treba mi ponovno pobjeći. Što se, treba mi se sakiti, hoće li me ne ja te pokušati ubiti? Možda. Možda će ipak sve biti u redu. Koliko sam umora i više mi se ništa ne da. Ne, pa neću valjda sad zaglaviti nakon sve. Inu, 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 inu.